Jesi ti član Hajduka? Kojega? Šukčanskog, naše Hajduka ili Hajduka? Bože, sačuvaj. Ne, da dođeš u situaciju da plaćaš direktno Hajduku, znaš da, šta mislim? Da, onda bi moja djeca bila članovi nogometnog kluba Hajduk. Što je to tebi pogrešno? Taj transfer, taj bypass? Prijatelju, pogrešno je to što taj iznos članarina izvorno pripada Hajduku. Pogrešno je to što je predsjednik uprave u to vrijeme koji je bio, u isto vrijeme bio i član udruge građana Naš Hajduk. Pogrešno je to što je on bio u sukobu interesa kada je nešto što je izvorno pripadalo Hajduku bez ikakve naknade dao drugoj pravnoj osobi. Pogrešno je to što taj novac koji izvorno pripada Hajduku dolazi u Hajduk, ali u vidu pozajmice.